čuti smo ponovljene procjene i više na koji način će suša utjecati. Očekuju se osobito gubici u prinosu u kukuruzu. Vi ste mogli naići ovih dana i u medijima, a i davane su izjave vezano za procjene kako će suša naštetiti osobito kukuruzu, drugim ratarskim kulturama, povrću i voću. Te su procjene različite, za sada se one razlikuju i kad govorimo o procjenama samih proizvođača, odnosno njihova komora, i onih koji se razlikuju i procjene u ministarstvu. Osobito se od njih razlikuju procjene Europskog observatorija za sušu, stoga ja u ovom trenutku ne bih kalkulirala s brojkama, samo bih rekla, nažalost, da ćemo osjetiti značajne posljedice od suše ove godine u prinosima, no svakako prehrambena sigurnost Hrvatske u ovom trenutku nije narušena. Što se tiče pomoći proizvođačima, mi stalno reagiramo, takav nam je cijeli mandat, osim što nastojimo strukturno, to je naša obveza prva, unapređivati hrvatsku poljoprivredu i hrvatsko selo, mi stalno imamo potrebe i opravdane razloge reagirati i različitim dodatnim kriznim mjerama. U ovom trenutku, nakon što smo započeli zaprimanje zahtjeva za korištenje kriznih mjera u sektoru stočarstva, pripremamo posebnu izvanrednu mjeru u okviru programa ruralnog razvoja, dakle financiranu iz najvećim dijelom Europskog fonda za ruralni razvoj. Ta će mjera vrijediti otprilike 200 milijuna kuna. Ona će se odnositi na mikro, male i srednje proizvođače. Evo, mi ćemo i o toj mjeri, uvjetima i kriterijima danas raspravljati s proizvođačima. Isto tako želim istaknuti da je Vlada Republike Hrvatske u proljeće donijela odluku o izvanrednoj i žurnoj nabavi određenih strateških roba. Ta je nabava vrijedila 594 milijuna kuna. Upravo je kukuruz bio najznačajnija stavka te odluke.